Evo, hvala lijepa, ja vas sve najljepše pozdravljam. Evo, vrlo kratko bi dala izjavu uz ovaj tragičan zločin koji se dogodio, nažalost, danas u Zagrebu. Na samom početku izrazila bih sućut obitelji tragično preminulog malenog djeteta, osudila ovaj zločin i svaki drugi zločin koji je vezan uz nasilje, bilo koji oblik nasilja, posebice obiteljsko nasilje, nasilje prema ženama i nasilja nad djecom, ovdje konkretno nad malodobnim djetetom. Što se tiče ovog konkretnog slučaja, obitelj je bila u tretmanu Centra za socijalnu skrb vezano uz prava i zakona o socijalnoj skrbi. Mi smo odmah po saznanju ovom tragičnom zločinu otvorili izvanredni upravni nadzor i o svim relevantnim informacijama po okončanju nadzora obavijestit ćemo javnost. Evo, to je u ovom trenutku što vam mogu reći, sigurno će biti i tijekom dana i tijekom narednih dana komuniciranja vezano uz ovaj tragičan slučaj i u tom dijelu ćemo vas izvijestiti sve što će se utvrditi izvanrednim upravnim nadzorom. Kao što sam istaknula, obitelj je bila u tretmanu Centra za socijalnu skrb, nadležnog centra ovdje u gradu Zagrebu. Postala su niz postupanja iz različitih domena prava i o svemu ćete biti obaviješteni nakon provođenja izvanrednog upravnog nadzora koji je upravo u tijeku i koji je pokrenut. Čini li vam se da je bilo fizičkih napada i nasilja i da je to bilo evidentirano? Ovako, bilo je različito niz postupanja, kao što sam i istaknula, sve ćemo utvrditi izvanrednim upravnim nadzorom. Iz obiteljsko-pravne zaštite je bilo postupanja, bilo je postupanja vezano i zakona o socijalnoj skrbi, vezano uz novčane naknade, sve se utvrđuje i sve relevantne podatke u tijeku je naravno izvanredni upravni nadzor, ćemo vas odmah obavijestiti i vezano uz to ćemo i komunicirati i sa nadležnim centrom za socijalnu skrb i Hrvatskim zavodom za socijalnu skrb. Ali vjerojatno ipak znate u ovom trenutku već je li bilo nasilja ili nije bilo, u ovom trenutku još ne znate ili ne želite reći? Ne možemo, s obzirom da se radi o maloljetnoj djeci, ovdje se radi o troje maloljetne djece u obitelji i u ovome dijelu sada dok se ne utvrde sve relevantne informacije ne bismo sada u ovome trenutku izlazili s tim podatkom. Evo, ja vas u tom dijelu molim za informaciju, ali sigurno da ćemo sve što i tijekom dana dobijemo informacije i sa terena iz nadležnog centra za socijalnu skrb vezane u sustav socijalne skrbi vas odmah obavijestiti. Eto, ja vas molim sad i za razumijevanje s obzirom da se radi o maloljetnoj djetetu, tragično preminulo mi još dvoje maloljetne djece u obitelji. Eto, hvala vam lijepo.